Poštovane kolege, evo šta je politika? Politika je umijeće određivanja prioriteta. Koji su to prioriteti? Nažalost, hrvatska javnost i porezni obveznik ne može doći do tih informacija jer mi još živimo u selektivnom mraku, ja bih rekao informacijskom, i imamo opet, što sam rekao jučer, deep fakes, cenzura i manipulacija sa ovim informacijama. Rekao je Balzac, pisac francuski u 19. stoljeću, ja mislim da je rekao da imate ono što se vidi, što se, povijest recimo, što se uči u školama i ona nevidljiva povijest o kojoj se ništa ne zna, za koju se mora kopat, a tu kod nas se ne treba previše kopat. Imamo, na primjer, kako se troši ovaj novac poreznih obveznika, to je uvijek top tema. Saznali smo nedavno iz otvorenih izvornih informacija da se izgrađuje nekakva nova pruga bratstva i jedinstva, Zagreb-Beograd. Prije 6 mjeseci potpisano je pismo suglasnosti između Ministarstava Republike Hrvatske i Srbije, ministarstava za izgradnju te pruge koja će biti u dužini 412 km, od toga 300 km od Tovarnika će ići kroz Hrvatsku, a 112 km u Srbiju. To će koštati šta od Europske unije novac koji dolazi, šta hrvatskog poreznika, milijardu eura. Šta je sa Rijekom i ona nizinska pruga, Leskovac, Karlovac, šta se tu događa? To je još sve na papiru, realizacija, kad možemo to očekivati, ne znamo. Proširenje luke Rijeke za kontejnere, promet, kontejnerski promet, kad možemo to očekivati? Slovenci koji imaju tamo mrvicu mora su oduzeli nama teret koji ide za Europsku uniju i luka Kopar. To se prerađuje preko luke Kopar, sve ide tamo prema sjeveru, a Hrvatska ostaje izvan strateških transportnih koridora. Zašto je to tako? Je li to strateško pitanje Republike Hrvatske? Jednostavni, odgovor je jednostavan. Uljanik, šta se događa? Opet Uljanik, top tema, non stop. Šta je točno tvrtka Arsenal Concept? Arsenal Concept koji su formirali, po mojem saznanju, 14 menadžera Uljanika, i to je tvrtka za savjetovanje, u stvari tvrtka u tvrtki, ti 14 menadžera Uljanika, koji su sami sebi izgleda isplaćivali bonuse i za te radnje. Je li to konflikt interesa? Gdje je tu DORH? Znam da je sad naslijedila, došla je nova povjerenica u taj povjerenstvo za konflikt, sukob interesa. Šta je radila prije toga Mrs. Dalija Orešković? Šta je s tim vrućim krompirom? Gdje je lova od tih radnji? Je to možda na Kajmanskim otocima otišlo? Vidimo sada je Danko Končar odustao od restrukturiranja tog poduzeća Uljanika. A je li to možda čovjek koji je 10 godina ogulio u bivšoj Jugoslaviji za nekakve malverzacije? A ili mu možda brat Lazo bio tamo u Londonu? I šta je s novcom? I vratio se gospodin Končar, to je matrica svega ovoga, ti crveni direktori su se vratili natrag sa novcem izvana. Otkud taj novac? Stara matrica. To je prošićeno većinom u mainstream hrvatskim medijama. I mi se čudimo se zašto je to tako. Šta se čudimo kad je 23.1. ove godine, kad je gospodin Milan Bandić po članku 660 stavka 1 ad infinitum statuta grada Zagreba podijelio javno priznanje grada Zagreba, a Budi Lončaru, bivšem ministru za vanjskih poslova tamo u Jugoslaviji je bio, sjećate se tog embarga? I kad je lobirao za embargo nad Hrvatskom državom, bio je gospodin Budo Lončar, koji je danas stariji od Metuzalema. Još je tu siva eminencija hrvatske diplomacije. Ne samo to, nego je li gospodin Budo Lončar bio šef OZNE za okrug Zadar, koja je bacala ljude u more sa kamenom oko vrata, zvali su ga zapovjednik podvodne bojne. On dobiva priznanje grada Zagreba, u čije ime mi ne znamo. Šta sada? Imamo nove teme, sad se bune ljudi u Puli, što je tamo ravnateljica stavila Biblije u katoličkoj zemlji u sobe koje mogu čitati ili ne čitati. I šta to dokazujemo? Da smo još u stvari, još sa druge strane Berlinskog zida.
Hvala lijepa. Sljedeći